Pa nakon čitanja I onoga svega što se objavljivalo u medijima da u Republici Srpskoj nema interesovanja za gledanje ovakvog filma, to je automatski javilo kod mene I inicijativu I želju da se takav film pokaže u Kozarcu. Ja, ovo mjesto u suštini je preživjelo, ili ljudi iz ovog mjesta su preživjeli mnoge stvari koje se uopće su obrađene u tom filmu. I ja sama sam izgubila oca u logoru Omarska ovdje, moja majka je bila u logoru I itekako me lično interesuje taj film I željela bi da ga pogledam. Način na koji, znači, koji je oficijalna politika Republike Srpske pristupa ovakvim stvarima smatram da je jako loš iz viših razloga. Prvenstveno zbog toga što neko želi da sakrije ili da obezvrijedi sve ono što su ovi ljudi sa ovih područja preživljavali. Naravno, moramo biti svjesni ono na čemu želim, ovom samom projekcijom filma želimo da otvorimo neka druga pitanja. To su pitanja uopće suočavanja sa prošlošću na ovim terenima. And I felt a lot of responsibility in this, and it isn't a political film for me. It's not a political statement, but it has politics in it, and it is a film that deals with issues I certainly care very very deeply about and think are very important. S obzirom znam koliko ona zna o tome I koliko je može uopšte da obrađuje tu temu, onda ona ispada smiješna ako je film smiješan. Znači sama sebi smijava. Ne smijava onoga koga ona misli da smijava. Tako da, šta ja znam, što se mene lično tiče, ja ne bih dao novac. Znači, ni u pitanju vrijednost 5 maraka, kako je toliko, da pogledam taj film, nego iz principa. Pa nemam o tom puno informacija vezano za sam film, ali taj dio informacija koje imam, ako su istinu tačne, onda... Mislim da ne treba ga prikazati.